Neka je mir Gospodina našega Isusa Krista nad svakim tko sada, baš u ovom trenutku, otvori svoje srce za slušanje nečega što nije samo video, već razgovor između vas, vaše tihe boli i Boga koji vas i dalje voli, čak i kada vam se čini da je sve okrenulo leđa. Zatvorite oči na trenutak, ako možete, disati. Osjećajte se kao da vam blagi povjetarac upravo prolazi preko lica. Možda ste u mračnoj sobi, ležite u kutu, suzdržavate suze da ih nitko ne primijeti. Možda ste u autobusu, na poslu, na ulici. Pokušavate zadržati težinu za koju samo vi znate koliko boli nositi. Ja znam i on također zna. Znate li zašto? Jer postoje trenuci kada se osjećamo umorni od traženja snage, umorni od toga da svima izgledamo jaki, kada smo iznutra razbijeni na tisuće komadića. I tada Isus dolazi, ne uz pljesak, ne uz buku, već držeći vas za ruku, kao da šapuće, znam, tu sam. Jeste li se ikada osjećali ovako? Kao da ti je ruka prazna i čeka nekoga da je drži. Reci mi u komentarima, jeste li se ikada osjećali ovako? Znate, oni koji gledaju izvana ne razumiju. Misle da je to drama, slabost, nedostatak vjere. Ali oni koji to žive znaju koliko je teško probuditi se svaki dan, ne znajući hoćeš li uspjeti. Oni znaju koliko je teško otići u krevet i osjetiti kako vam srce ubrzano kuca. Vaš um je nemiran, želju da plačete bez razloga ili iz razloga koje više ne možete ni objasniti. Danas vam neću obećavati trenutna čuda. Neću vam reći da će od sada sve biti savršeno. To nije ono po što sam došao. Došao sam sjediti ovdje pored tebe, u tvom domu, gdje god da si sada. Došao sam ti reći da čak i ako nitko drugi ne pruži svoju ruku, Isus i dalje želi držati tvoju. On i dalje želi hodati s tobom, čak i po izlomljenom tlu gdje si pao. Biblija to kaže u Izaiji 41:13. Jer ja sam Gospodin, Bog tvoj, koji te držim za desnicu govoreći, ne boj se, ja ću ti pomoći. Znate li što to znači? To znači da niste sami u pokušaju da ponovno stanete na svoje noge. On je taj koji te drži, podiže, nosi ako treba. Možda su te mnogi napustili, ali te nije zaboravio onaj koji te je oblikovao. Možda danas više od bilo koje lijepe riječi trebate čuti ovu. Niste zaboravljeni. Niste ignorirani. Postoji ruka ispružena prema tebi i nije moja. To je ruka koja je prekrižila križ, koja je krvarila za ljubav, koja je pružila ruku raskajanom razbojniku, koja je dotakla gubavce, koja je prala noge, koja je podigla Petra kad je potonuo u more. Jeste li ikada primijetili kako nam u najkrhkijim trenucima najviše nedostaje čvrsta ruka? I tada dolazi Isus, kad su svi već otišli. To je u tišini tvoje sobe, to je u vrisku koji nitko ne čuje, to je u plaču koji nitko ne razumije. To je kada vaš glas više ne izlazi. On čuje čak i one misli koje nemate hrabrosti izgovoriti naglas. Danas vas želim nešto zamoliti. Dopustite da vas dosegne ova prisutnost. Dopustite sebi da osjetite ovu ruku. Dopustite si odmor. Čak i ako je to samo nekoliko minuta ovdje sa mnom. Jer nije moj glas taj koji će te izliječiti. Njegov je dodir. I on je sada tamo. Znam da ste čuli mnoge molitve. Znam da ste ponavljali riječi koje su se činile praznima. Ali danas, ako želite biti drugačiji, morate krenuti iznutra prema van. Zatvorite vrata svoje sobe ako možete. Zatvori vrata svojih grudi i otvori vrata svog srca. Tiho reci, Isuse, ovdje sam. Molim te, drži me za ruku. Možda vam ovo sada natjera suze na oči. Ako dođu, nemojte ih zadržavati. Neka padnu. Svaka tvoja suza je riječ koju on razumije. Svaki uzdah je vapaj za pomoć. I on sve čuje. Ne morate više hodati sami. Ne morate nikome dokazivati da ste jaki. Evo, sada ste samo ti i on. A ja kraj sebe, čvrsto se držim uz tebe. Pa vas još jednom pitam, jeste li ikada osjetili ovako nešto? Reci mi u komentarima. Vaše svjedočanstvo može dosegnuti drugi život koji se osjeća isto kao i vi. Ne dopustite da ova bol postane vaš identitet. Ne dopustite da ovaj strah postane vaš dom. Ne dopustite da vas ova mračna noć natjera
Da zaboravite da postoji sunce koje ponovno izlazi, svaki dan, jer on čini da izlazi. On te drži za ruku u tami i vodi te do zore. Ne znam tvoje ime, tvoje godine, gdje živiš ni što nosiš, ali jedno znam, Isus te danas želi držati za ruku. A ako mu dopustiš, od sada sve može biti drugačije. Sada te pitam, sasvim iskreno, hoćeš li mi dopustiti da sada molim za tebe? Jeste li spremni čuti što vam nebo danas želi otkriti? Moli s vjerom. Gospodine Isuse, u ovom se času svim srcem stavljam pred tvoj oltar. Ne dolazim s naučenim riječima, ne dolazim s gotovim formulama, dolazim s onim što jesam, dijete tvoje, umorno, ranjeno, ali ipak tvoje. Oče, pogledaj svaku osobu koja sada sluša ovu molitvu. Neki leže u svojim krevetima i pokušavaju suzdržati suze. Drugi šute u kutu, skrivaju suze da ih nitko ne primijeti. Ali ti vidiš svaku suzu koja ne padne. Ti znaš svaku misao koju nitko drugi ne čuje. Ti razumiješ ono što nitko drugi ne razumije. Sada te molim, Duše Sveti, dođi u ovo okruženje. Idi tamo gdje ja ne mogu. Prijeđi zidove, udaljenost, vrijeme, tišinu i dotakni ovo srce koje je slabo, koje misli da neće moći dalje. Drži ovu ruku sada. Neka se tvoja prisutnost osjeća kao zagrljaj, kao dašak života, kao čvrsta ruka koja ne pušta. Gospodine, molim se da ova osoba osjeti da nije sama. Ta usamljenost više neće imati glasa u njima. Da će svaki glas straha, svaki glas optužbe, svaka laž koja im govori da nisu voljeni, da nisu dovoljni, sada biti ušutkani. Izjavljujem da ova noć više nikada neće biti ista. Izjavljujem da se upravo u ovom trenutku nešto obnavlja, kao da nevidljive ruke skupljaju razbacane komadiće, pažljivo obnavljajući svaki dio koji je svijet razbio. Dišite, ne žurite. Nešto se trenutno liječi. Neka Duh Sveti učini ono što samo On može. Gospodine, ono što si mi danas pokazao nije bilo samo za mene, bilo je i za ovu osobu. Znam da ti ne okupljaš ljude uzalud. Znam da ne postoji slučajan susret. Ako je ova osoba stigla ovako daleko, to je zato što ste vi obilježili ovaj trenutak. Dođite k meni svi koji ste umorni i opterećeni i ja ću vas odmoriti. Matej 11:28. Isuse, odmori ovaj umorni daj odmora ovom nemirnom srcu. Otkloni težinu koju nitko ne vidi, ali svaku noć pritišće grudi. Zamijeni teško breme za svoju lakoću. Zamijenite obuzdani plač za istinsku utjehu. Gospodine, neki od ljudi koji sada slušaju bili su izdani, napušteni, poniženi. Neke su povrijedile najteže riječi koje su izgovorili oni koje bi trebali voljeti najviše. Iscijeli svako sjećanje koje krvari iznutra. Stavi svoj melem tamo gdje boli, izli svoje ulje na rane za koje nitko nije znao da postoje. Molim se da svaka pomisao na odustajanje sada bude uklonjena, da će svaka laž koja kaže da nikoga nije briga sada biti poništena. Gospodine, dokaži da ti je stalo. Pokažite to na tako jedinstven način da ta osoba ne sumnja da je vi još uvijek držite za ruku. Dišite, ne žurite. Osjetite što on radi upravo tamo gdje ste vi. Drugi su ljudi čuli ovu molitvu i bili iznutra izliječeni. Ostavili su ovaj video drugačiji nego kad su stigli. I ovaj video možete ostaviti drugačijim. Ne zato što moje riječi imaju snagu, nego zato što Isusovo ime još uvijek ima snagu. Oče, molim, neka nada iznikne tamo gdje je bio samo strah. Neka hrabrost izvire tamo gdje je bio samo stid. Neka novo vrijeme nikne tamo gdje su bila samo zatvorena vrata. Za one koji su se čak i od tebe, Gospodine, osjećali zaboravljenima, dokaži sada suprotno. Otkrite svoju brigu u detaljima. Odgovorite na stare molitve koje su već bile zakopane. Uskrsnite snove koje je ta osoba ostavila na polici zbog straha da se ponovno ne povrijedi. Dišite, ne žurite, nešto se sada liječi. Isuse, predajem cijele obitelji u tvoje ruke. Molim za izgubljenu djecu, za prekinute veze, za brakove koji su na rubu raspada, za majke koje plaču iznutra, za očeve koji se čvrsto drže da se ne raspadnu. Držite svakoga za ruku. Pokažite im da još uvijek postoji novi početak
da još postoji obnova. Gospodine, za one koji se bore s lošim mislima, neka svaka spona tame bude raskinuta u ovo vrijeme. Neka svjetlo Tvoga duha uđe u ovu sobu, u ovaj u ovo srce. Gospodin je pastir moj, ni u čemu ne oskudijevam. Psalam 23:1. Ništa, nema utjehe, nema smjera, nema snage da sutra ustaneš. Oče, molim te za ovaj nemirni ovaj umorni koji ne miruje ni kad tijelo leži. Neka ova noć bude drugačija. Neka san dođe kao odgovor mira. Neka jastuk više ne bude mjesto skrivenog plača, već obnovljenih snova. Duše sveti, udahni sada svoje olakšanje. Skini ovu težinu s naših prsa, skini ovu tjeskobu. Gdje tjeskoba steže, stavi svoj zagrljaj. Gdje briga vrišti, postavi svoj nježni glas koji govori: ovdje sam. Držim te za ruku. Dišite, ne žurite. Nešto se sada liječi. Isuse, ti sve znaš. Znate za strah, prazninu, čežnju, krivnju, žaljenje. I iako ti sve znaš, ti ne odustaješ. Ne okrećete leđa. Ti pružaš svoju ruku. Sada izjavljujem, tko god čuje ovu molitvu, otići će odavde drugačiji. Otići će odavde lakši. Otići će odavde znajući da postoji Bog koji ih drži za ruku, čak i kad sve i svi nestanu. A za one koji još uvijek sumnjaju, molim se da sada prime znak. Jasan odgovor, neočekivana briga, živa riječ koja dokazuje on je tu. On te vidi, on te drži. Gospodine, molim te, zapečati ovu molitvu svojom ljubavlju. A za one koji to žele ponoviti sa mnom, molimo sada zajedno. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje. Dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u napast, nego nas izbavi od zla. Jer Tvoje je kraljevstvo i moć i slava zauvijek. Amen. Sada duboko udahnite, došli ste dovde. I nije bilo uzalud. Nije to bio bilo kakav video. Bio je to razgovor između vas, vaše istine i Boga koji vas poznaje po imenu. Ne znam što nosiš kad zatvoriš oči noću, ali znam jedno. Ako te je Isus sada držao za ruku, ništa i nitko te ne može oteti iz njegovog dlana. Možda se još uvijek bojiš. Možda će sutra doći ista težina koja će te ponovno savijati. Ali zapamtite, danas niste čuli ljudska obećanja. Čuli ste poziv da više nikad ne hodate sami. Želim da sada učinite nešto ako vas je ova molitva progovorila. Napišite u komentarima: čuo sam. Ovo nije samo za mene da vidim, to je za vas da izjavite duhovnom svijetu da ste čuli, primili i da ste spremni živjeti drugačije. Ne zadržavaj ovo za sebe. Postoji netko blizak vama tko također treba čuti da Isus još uvijek drži ruke koje je svijet napustio. Podijelite ovu molitvu s onima koje volite. Budite most nade za drugi život. Znate, mnogi ljudi zaustave video prije kraja. I upravo ovdje, na kraju, Bog voli govoriti. Zato te molim, nemoj još otići. Slušaj ovo. Mnogi su ljudi zaustavili ovaj video na kraju i propustili odgovor. Ne možeš sada otići. Želim te pitati, gledajući duboko u tvoju dušu, želiš li sada dati svoj život Isusu? Ako je tako, recite to sada gdje god bili. Bez obzira na buku, bez obzira tko je u blizini. Ponavljaj za mnom. Naglasi li samo u srcu, ali sa svom istinom. Isuse, u ovom trenutku predajem svoj život, svoju dušu i svoj duh. Od danas sam tvoj sluga. Očisti moj moje misli. Krsti me svojim svetim duhom i oslobodi me od svakog zla. Nema moćnije molitve od ove. Jer više od riječi to je odluka. To je novi početak. To je nova cesta kojom više nećete hodati sami. Želim da znaš, ono što je Bog danas otkrio, bio je samo početak. Vaša obnova je već počela. Još uvijek postoje velike stvari koje se trebaju dogoditi. Odgovori dolaze. Novi počeci koji se trebaju roditi. Ako vam je ova molitva dirnula srce, samo zamislite što slijedi. Ostani s nama. Pretplatite se ovdje, aktivirajte zvono, ostavite svoj komentar i budite dio ove obitelji koja zajedno moli, hoda zajedno, drži se za ruku, do kraja. A ako je danas vaš dan da počnete ispočetka,
Također napišite u komentarima: dao sam svoj život. Nemate pojma koliko ljudi može dirnuti samo čitanje ovih riječi koje ste napisali. Upamtite, Isus vas želi držati za ruku i neće je pustiti. Idi u miru, odmor i ne zaboravite, više niste sami.